crkve obilježiti u Hrvatskoj, između ostalog i prikazivanjem filma Donbas. Ali zaista bih željela s ovog mjesta iskazati zahvalnost svim kulturnjacima, svim umjetnicama i umjetnicima koji su u proteklim tjednima na različite načine iskazivali svoju solidarnost i nudili pomoć ukrajinskom narodu, posebno svojim kolegama. Nas s Ukrajinom povezuje puno veza, puno povijesnih veza, puno veza današnjih suvremenih umjetnika i drago mi je da smo evo pred zapravo nekoliko tjedana na Hrvatskoj televiziji ispratili zadnje epizode serije Šutnja, jedne koprodukcije hrvatskih i ukrajinskih filmskih djelatnika, koja je trebala biti baš početak neke nove suradnje u produkciji drugog filma, ali mi se nadamo i vjerujemo da kad ova strašna kriza prođe, da će se ta suradnja nastaviti. Isto tako,